područje Zagrebačke. Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo, dobrodošli u drugi dio svakodnevice. Večeras su sa nama gospodin Milivoj Špika i gospodin Lazar Grujić iz platforme Umirovljenici zajedno. Umirovljenici zajedno pitaju se hoće li domovi za umirovljenike uskoro izgledati kao kavezi, a evo i zašto. Evo, gospodine Milivoje, jesu li poskupljenje domova opravdana? Gledajte, sa aspekta ekonomskih odnosa mogu naći opravdanje u tome, budući da je u zadnjih 2-3 godine inflacija narasla na preko 20%, što znači da imaju uporište u povećanju cijena. Međutim, ako gledamo sa ove druge strane koliko su u međuvremenu porasle mirovine korisnicima, onda baš tu i nema tog uporišta. No, kažem, sa ekonomske strane, obzirom na rast cijena, rast svega što domovi troše, pa i plaća, naravno, rashodovna strana se povećala i domovi su odlučili potražiti rješenje u dizanju cijena i naravno to je najlakše napraviti tako da se teret cijeli svali na umirovljenike. Radi li se tu i o privatnim i o državnim domovima? U ovom trenutku u fokusu su ovi županijski i državni domovi koji su neki podigli cijene i do 50%. Privatni domovi ne spadaju u ovu kategoriju obzirom da oni konstantno cijelo vrijeme formiraju slobodno cijene i oni su dvostruko pa i više skuplji od ovih domova koji su pod ingerencijom države, odnosno županija, tako da je tamo imate domovi po 1000-1500 eura, a ovamo je to znatno jeftinije budući da i država kroz decentralizirana sredstva subfinansira dobar dio tih sredstava. Međutim, očito ne dovoljno kad su domovi, odnosno upravno vijeće u domovima odlučili radikalno povisiti cijenu i mnoge umirovljenike dovesti u situaciju da jednostavno ne znaju kako će dalje jer neki ne mogu plaćati, a nemaju nikoga iz obitelji koji bi mogao sufinancirati taj dio rasta cijene. Gospodine Grujić, što poskupljenje zapravo onda sad znači za starije osobe? Ovo samo poskupljenje na površinu izbilo još više da su mirovine male, da je umirovljenik ugrožen, standard, socijalna zaštita, zdravstvena zaštita i sve ostalo. Na taj način se dokazuje da sve ono što gospodin Plenković priča o paketima mjera, pomoći kroz cijelo vrijeme njegove vlade od 7 paketa mjera, a mi uporno tvrdimo da je to potrebno i da je pozitivno u jednom trenutku, ali da to nije dovoljno. To ne rješava problem, sustavni problem siromaštva umirovljenika. Da su se mirovine povećale na principu koje platforma Umirovljenici zajedno predlaže, daleko lakše bi umirovljenici mogli podnijeti i ovo poskupljenje. Međutim, očito da je siromaštvo sve više i više uzima. Evo, što vi mislite, da li je onda problem u većim cijenama ili u malim mirovinama? Pa gledajte, u malim mirovinama, u neadekvatnim mirovinama i ne daje se onako koliko su zarađene, jer ljudi ne trebaju ničiju milostinju, tražimo samo da se mirovine isplaćuju u onom obimu koje je čovjek za vrijeme svog radnog vijeka zaradio. A što se tiče domova, morate razumjeti da i ti domovi moraju raditi sustavno po nekim ekonomskim pokazateljima, ne mogu raditi jer nema subvencija, da ima subvencija, onda bi još nekako to išlo. Znači, isključivo su male mirovine. Gospodine Špika, koliko je prosječna mirovina u Republici Hrvatskoj? Ovisno o tome koji statistički podatak ćete uzeti, dakle, ako gledate podatke sa Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, onda oni barataju podatkom negdje sa 508 eura prosječna mirovina, odnosno to je bez ovih međunarodnih ugovora. E sad imamo tu raspon bez međunarodnih ugovora, sa međunarodnim ugovorima i imamo određene grupacije koje se izbacuju. U svakom slučaju, barata se uvijek sa podatkom od 450 pa do 550 eura, ovisno kako ko s tim barata. Vlada, naravno, barata s ovim podatkom od 550 eura, međutim, realno je tu negdje 500 eura, je tu negdje prosječna mirovina kad se izbace određene ovi skupine koje smetaju. A ako se, ako tu odvojimo ove mirovine po posebnim propisima i ove međunarodne mirovine po međunarodnim ugovorima, ostaje na tu negdje između 850 i 900 tisuća umirovljenika koji imaju prosječnu mirovinu ispod 500 eura i to je ona skupina koja je najviše pogođena ovom situacijom, odnosno ono što je sve skupa proizvelo izmjena zakonskih propisa 1999. a posebno zadnjih nekoliko godina kad su mirovine počele rapidno zaostajati za prosječnom plaćom.
pa se onda vraćamo uvijek na ono temeljno pitanje, a što se tu dogodilo, i onda dolazimo do one famozne brojke onog obećanja Hrvatske demokratske zajednice iz programa Vjerodostojno iz 2016. godine, kad su rekli da će mirovine oni podići do otprilike 60% prosječne plaće. Danas je prosječna plaća 1170 eura, što znači da je 60% od tih 1170 ili 700 eura, a ako kažemo da uzet ćemo onu srednju vrijednost prosječne mirovine od 500 eura, to znači da prosječna mirovina kasni 200 eura. Ili, ako ćemo gledati u postocima, kad su krenuli 2016. do danas, mirovina u odnosu na prosječnu plaću se nije pomakla ništa. Dakle, nešto je malo manja nego kad su startali 2016. godine. Mm-hmm. Jeste li možda upoznati sa podatkom koja je prosječna mirovina recimo u Njemačkoj? Koliko iznosi? U Njemačkoj je nešto malo više od 1000 eura za umirovljenike prosječna mirovina, međutim to su sasvim drugi parametri, to je teško uspoređivati sa nama, budući da je tamo se radi o nešto većem i duljem ovim radnom stažu. No međutim, kad pričamo i o radnom stažu, tu se Hrvatska debelo razlikuje u odnosu na neke zapadne europske zemlje. Dakle, u Njemačkoj imamo prosječni radni staž, on je negdje oko 36 godina, u Hrvatskoj je negdje oko 32 godine. No vi morate znati da Njemci priznaju i do 5 godina studiranja ili školovanja svakom pojedincu koji to prijavi tijekom školovanja. Tako da imamo tu negdje, Njemačka je čini mi se negdje oko 35% populacije sa višom ili visokom naobrazbom, što znači da taj dio populacije značajno povećava radni staž, a u Hrvatskoj to nije slučaj, ali to je jedan od naših prijedloga koje smo već inicirali i sa studentima i sa ovim ljudima koji se bave oko toga, i uskoro ćemo predstaviti javnosti, a već jesmo, dakle samo ćemo opetovati, ali sa studentskim zborovima na razini Hrvatske i Grada Zagreba. I taj dio, dakle, uračunavanja u radni staž svakog oblika rada tijekom studiranja, pa i uz mogućnost dokupa staža, što je mogućnost u dobrom dijelu zemalja Europske unije. Pitala sam vas to baš zato jer da nekako gledateljima dočaramo koliko su zapravo naši umirovljenici siromašni. Dakle, ako je cijena hrane, cijena energenata podjednaka skoro kao u Njemačkoj i u Hrvatskoj, onda je vidljivo zašto si umirovljenici ne mogu priuštiti nikakve osnovne stvari. Gledajte, mi smo se susreli sa jednim problemom, i sami ste rekli da su cijene svega, dakle cijena hrane, energenata, prijevoza, dakle stanovanja, lijekova su na razini Europske unije, čak i hrana u nekim slučajevima je skuplja, a mirovine i plaće su dvostruko manje. Dakle, to je problem. Hrvatska, dakle, prati tržište i prati tržišnu ekonomiju, prati sa cijenama, no međutim, problem imamo sa plaćama i sa mirovinama, a visina plaće i mirovine ovisi isključivo o političkoj odluci. Dakle, mirovine ovako je male kako jesu, dakle dvostruko manje nego što su u Njemačkoj, one nisu produkt nedostatka sredstava ili nemogućnosti proračuna. Ne, to je isključivo produkt političke odluke koja je takav. Sutra se može na Hrvatskom saboru donijeti odluka da se poveća jedan od parametara koji utječu na mirovinu, i doslovce preko noći 2/3 ili 3/4 naših umirovljenika sa novim izračunom kako smo mi predložili, kolega Grujić je to već rekao, 3/4 umirovljenika može doslovno preko noći jednom političkom odlukom izaći iz te zone siromaštva i ne biti u ovoj situaciji preživljavanja kako je sada. Gospodine Grujić, ovo kaže ovako. Kako je uopće moguće da se još do jučer u domovima postanje WC-a ili kupovnica u sobi sa balkonom smatralo nečim sasvim normalnim i bez posebne doplate, da bi nakon posljednjih povećanja cijena sve navedeno u nekim županijskim domovima ušlo u popis stavki prilikom obrazloženja kalkulacije za nove cijene? Evo, kako je to moguće? To je samo primjer da gospodin ministar Piletić ne vlada situacijom i ova vlada. To mi podsjeća na kupovinu automobila, pa hoćeš ovako sjedalo, hoćeš sa nagibom, hoćeš ovakvu ventilaciju, i sve košta. I sad su to preneli, ali to je potpuno neprimjereno, nehumano, nekorektno, da sad idemo. Šta sad ako imate u sobi 8 ljudi, a terasu imate od 2,5 kvadrata, kako ćete sad to naplatiti svakom 2,5 kvadrata ili bilo što? Mislim da je to potpuno nehumano. Drugo, meni se čini da će zatvoriti prozore da se ne vide, da bi bili jeftinije, da nema pogled prema tamo. Znači, to je samo dokaz da se na svaki način želi od umirovljenika i ono malo uzeti što ima. I još jedan
taj potez koji se sada primjenjuje govori nam da fali pravobranitelj za umirovljenike i starije osobe. Mm-hmm. To je jedna institucija preko koje mi želimo da se dugoročno, institucionalno, zakonski riješi status umirovljenika u Republici Hrvatskoj. Znači da se sa pravima koji imaju zakonska prava i ne igraju svake vlade koja god dođe, ona promeni svoj primjeni ono što je kolega rekao, političku volju, na način da na 1.200.000 umirovljenika ne žele podignuti mirovinu, kao što mi sad u ovom trenutku predlažemo i cijelo vrijeme, oni 60%, kolega je govorio 60%, a naš prijedlog koji imamo, 80% od prosječne plaće da bude mirovina, sa 18,5 eura za aktualnu vrijednost mirovine i za ukidanje penalizacije, naš prijedlog povećava ove godine je predviđeno 8,4, odnosno 8 milijardi i 400 milijuna za proračun, budžet za isplatu mirovina u ovoj godini. Primjenom ovog našeg prijedloga, taj budžet se povećava proračun oko 15-20% i uopće ne stoji činjenica da neki oni koji se ne slažu sa nama u stvari govore da je to duplo povećanje proračunskih sredstava za mirovine kroz godin dana i znači od 8,4 milijarde do sad to znači duplo, skoro 17 milijardi, to nije točno, to je samo za 1,5 milijardu eura se povećava i isključivo, što je rekao kolega, je to politička volja vladajućih da riješe, a oni to ne žele riješiti. Ne žele riješiti, ali kada bi to riješili, imali bi evo 1.200.000 sigurnih birača kad bi im dali bolje uvjete. Zašto onda ne žele riješiti? Gledajte, svaka politička stranka ima svoju ciljanu skupinu. Uh-huh. Vi sami znate da su umirovljenici, kad je izborna godina, svima ciljana skupina. Tako je. A kad prođu izbori, do sljedećih nisu nikome. Dakle, onda se svi igraju ping-pong sa njima. Mi, nažalost, u ovom trenutku imamo Nacionalno vijeće za umirovljenike starije osobe koje je savjetodavno tijelo pri vladi i članovi tog Nacionalnog vijeća su predstavnici Sindikata umirovljenika, Matice umirovljenika i Hrvatske stranke umirovljenika. I oni, Petrović Fortuna. I oni, nažalost, umjesto da budu i da brane interese umirovljenika, oni se za divno čudo slažu sa svima što vlada radi, tako da oni praktično svojim prijedlozima i podržavanje vladi služe kao smokvin list. Uh-huh. Dakle, oni su u početku podržavali naš ovaj temeljni prijedlog koji smo rekli, ponovit ću ga još jednom, dakle da se mirovine računaju temeljem 75-80% neto plaće kroz 10 najpovoljnijih godina, da AVM, dakle aktualna vrijednost mirovine za svaku godinu bude 18,5 eura i da se ukine ova penalizacija. Dakle, to je stvar političke odluke da to vlada napravi i mi smo istog trenutka došli do onog što je vlada zacrtala još 2016. godine, a to je da prosječna mirovina u prosječnoj plaći bude negdje blizu 60%. E sad, zašto oni to ne rade, to je valjda očito naša je pretpostavka da je to čuvanje nekih sinekura, nekih osobnih interesa, ali interesa određenih grupacija kojima to pripada. Način na koji se to može napraviti je veoma jednostavan, jer kažem, trebamo samo izuzeti onih 180.000 po posebnim propisima i 180.000 po međunarodnim ugovorima, dakle imamo negdje oko 850.000 umirovljenika koji primaju temeljem Zakona o mirovinskom osiguranju mirovinu i njima u prosjeku kad se poveća 200 eura, dakle to je 170 milijuna mjesečno, odnosno 2 milijarde na razini godine i sa onih 7 milijardi i 900 koliko bi se isplatilo da je prosječna mirovina svima 500 eura, povećavamo za te 2 milijarde ukupno. A kaže, kolega je rekao, vlada je predvidjela za ovu godinu 8 milijardi i 400 milijuna za isplatu mirovina, međutim mi kažemo da to treba dići na 9 milijardi i 900 i onda će u tom trenutku vlada će doći do ispunjenja onog obećanja još iz 2016. godine. Ako se to ne dogodi, i vlada se bude ponašala kao i do sada, nećemo se maknuti mi nigdje sa mrtve točke, mirovine će biti samo još manje. Jer što se događa? Dakle, sva ova velika povećanja o kojima često puta priča premijer, taj rast mirovina nisu povećanje mirovina, to je usklađenje mirovina temeljem zakonske obveze vlade koja svake 6 mjeseci temeljem inflacije ili rasta cijena i plaća usklađuje mirovine. Još nijednom nismo čuli da će se mirovina povećati. A kako se mirovine usklađuju na onoj formuli
70-30 u odnosu inflacije i rasta cijena, odnosno plaća, uvijek je to manje no što je realno, no što je realno išla inflacija ili to. Pa vi sad imate slučaj da, je, da su mirovine otprilike povećane, podignute, tu otprilike nešto malo manje nego šta je inflacija. Dakle, realni rast mirovina se nije dogodio ni u zadnje 4, ni u zadnjih 7 godina. I to dok se ne promijeni, a može se promijeniti samo političkom odlukom. Dakle, vlada mora promijeniti one parametre koji bi to značili. Ovo što vlada radi sad s ovim paketima, dakle, u zadnje 3 godine bilo je 7 paketa po u prosjeku nekih 100 eura, a to dobro dođe svima i mi smo uvijek rekli da je to dobro, ali to nije rješenje i to ne ulazi u onaj konačni obračun i sastavni dio mirovine koji bi riješio problem. Dakle, ništa od toga neće biti dokle god ova gospoda koja su u nacionalnom vijeću ne počnu raditi interesu umirovljenika, a između ostalo znači i podržati nas svojim prijedlozima, jer tko god prati događanja na društvenim mrežama, jasno je da naš prijedlog ima gotovo plebiscitarnu podršku svih koji su sa tim prijedlogom upoznati, a da sve ono što podržava sindikat Matica pa i HSU, bogami, na društvenim mrežama, gotovo da svijećom trebaju tražiti neki pozitivan komentar. Dakle, jasno je što se događa, jasno je što moramo napraviti i ako su nam svima umirovljenici u fokusu i želimo im pomoći, onda ćemo riješiti temeljni problem, a to je povećati mirovinu, a ne dijeliti mrvice s vremena na vrijeme kako bi ih se kupio nekom božićnicom, nekom uskrsnicom i nešto slično, što će biti naravno izborna je godina, sad će biti svega, međutim izborna godina će proći i onda 3 godine umirovljenici neće imati ništa, a mi stavljamo na brisan prostor. Dali smo vam način kako ćete se izvući iz siromaštva, na vama je da birate ili one koji su vas doveli u siromaštvu ili vas drže u siromaštvu, ili ćete se opredijeliti i podržati ovaj naš prijedlog i konačno izaći iz te zone siromaštva. A kad se riješi taj temeljni problem male mirovine, onda nakon toga mi sa vladom možemo sjeti za stol i pričati i o božićnicama i o uskrsnicama i o raznim paketima pomoći, ali naravno uz jedan bitan dodatak koji do sada nije bio, a to je izrada socijalne karte. Dakle, mi moramo znati kome treba pomoći da se ne dogodi da netko tko ima malu mirovinu, a ima recimo 10 apartmana, pa sad ima prihode iz apartmana i ovaj koji nema ništa zbog male mirovine, da jedni i drugi dobiju isti dodatak ili pomoć. To se ne smije događati. Država se ponaša kao pijani milijarder. Ne, mi moramo uvesti tu imovinsku karticu, dakle država mora napraviti socijalnu kartu da zna kome će pomoći i kada i kako. Evo, na primjer, ta socijalna kartica, što mislite koliko je realno očekiva da će se to dogoditi u nekih 5 godina? Gledajte, ako nama umirovljenici u najvećem broju, jer mi u ovom trenutku imamo, pazite, imate 305-306 tisuća umirovljenika koji primaju minimalnu mirovinu. Da, ja? A to znači da sa 40 godina radnog staža imaju mirovinu manju od 500 eura. S našim prijedlogom ona ide iznad 750 eura. Ili sa 30 godina radnog staža imaju mirovinu manju od 400 eura, a po našem prijedlogu su iznad 550 eura. Dakle, tih 306 tisuća imaju razlog, imaju 200 eura svaki mjesec razloga da daju podršku našem prijedlogu. I ukoliko budemo imali dovoljnu podršku, vjerujte mi, naš prijedlog i ovo rješenje će biti među prvim točkama prve radne sjednice Hrvatskog sabora nakon održavanja parlamentarnih izbora. Uz ovih 300 tisuća koji su direktno zainteresirani, dakle svaki od njih u prosjeku 200 eura će imati mirovinu u startu, imamo i 210 tisuća umirovljenika sa prijevremenim mirovinama koji su penalizirani, neko 6, neko 12, neko 20 čak posto doživotno. Pazite, zamislite apsurda. Dakle, a imamo preko 200 tisuća ljudi koji su doživotno penalizirani jer su išli prije vremenu mirovinu, dakle prije navršene 65. godine, a bez 41. godine staža. I sad zamislite apsurda. Ljudi koji idu prije vremenu mirovinu imaju gotovo 5 godina dulji radni staž od onih koji su išli u punu starosnu mirovinu, dakle od onih koji su navršili 65 godina, oni imaju negdje 31 godinu radnog staža, a ovi koji su išli u prijevremenu mirovinu, dakle nešto ranije od 65. godine, imaju 36 godina radnog staža i doživotno su penalizirani. Da glupost bude još veća, dakle netko od njih se naknadno zaposli i odradi taj nedostatak do 41 godine radnog staža, što mislite, ukida li mu se penalizacija? Ne.
penalizacija ostaje doživot. To je potpuni apsurd. A mi kažemo da bismo odmah sa navršenom 65. godinom, baš iz ovih razloga, ukinuli tu penalizaciju i ljudima omogućili primati normalnu mirovinu. Dakle, već u startu imamo pola milijuna ljudi koji imaju direktni interes, jer i ovima se mirovina u startu povećava u prosjeku za 200 eura. I to je taj razlog od čega mi tvrdimo da mi dolazimo sa ovih 8 milijarda i 400 koliko vlada predlaže za ovu godinu na 9.900, dakle ne 15 ili 16, što vi neki lupetaju da je to dvostruko, nego do tih 9 milijardi i 900 milijuna. A kako je proračun ove godine gotovo za nešto više od 5 milijardi veći u odnosu na prošlu, zahvaljujući inflaciji, moramo tako reći, se proračun rekordno puni, dakle samo je stvar političke odluke jedne poštene redistribucije. Danas se opet ne dogodi, počevši od 90. godine kada je trebalo kupovati naoružanje, pa ćemo na leđa umirovljenika. Mm-hmm. Pa ćemo obnovu na leđa umirovljenika. A dosta je bilo na leđa umirovljenika, a umirovljenici konačno zaslužuju jedan pristojan normalan život. Gospodine Grujić, mislite li da umirovljenici znaju svoja prava? Mislite li da znaju da se mogu izboriti, da imaju pravo tražiti više? Ima li se tko uopće za njih boriti? Ima. Imaju spoznaje za svoje prava. Jako su revoltirani. I naše je sada da kažemo i poručimo gospodinu Plenkoviću da nas je toliko izbombardirao sa uspjesima vlade prema umirovljenicima, sa paketima, sa povećanjem nikad većim mirovinama, da je to vređenje zdravog razuma svih umirovljenika, naročito onih sa malim mirovinama, ovih 500 i nešto tisuća, skoro 700 tisuća koji ne mogu preživjeti. Gospodin Plenković i njegova vlada ništa nisu učinili, već samo ono što su morali, a to ima usklađivanje 2 puta godišnje mirovinu. Da bi se vladi. Znači, nikako povećanje. Da je bilo povećanje osnovice mirovine, onda bi se mogao hvaliti. On je samo radio usklađivanje. I to usklađivanje je od 2016. godine. Čak i ono svoje obećanje biračima 2016. godine da će dići sa 60% do prosječne plaće mirovina, da će biti. To je zaboravljeno. Zaboravljeno. Ponovljeno 2020. 2016. 20 domova za umirovljenike je obećano da će se izgraditi. Nije izgrađeno. Isto tako i 2020. Da, sada spominje negde 18. Što domova, što nekih sastajališta ili domova dnevne boravke i to. To nije odradio. I cijelo vrijeme nas bombardira kad bi neko gledao sa strane, neko želio bi se doseliti u Hrvatsku i slušao gospodina Plenkovića. Ovdje umirovljenici najbolje žive. Svaki čas nešto dobijaju, kapne jedan paket mjera, pa drugi paket mjera, a umirovljenici poslije tih paketa mjera svaki put su sve snažniji, jer kad odu u trgovinu, oni sad više ne nose dvije vreće kako su nekad nosili vrećice. Sad nose jednu malu. Jer to što im je on dao, sad mogu puno manje kupiti. I onda mislite da su oni fizički sad ojačali. Nisu. Naprosto su siromašni. I mi naprosto moramo reći danas ovdje da gospodin Plenković prvo neka upravo političku volju neka odradi ono što je obećao. 60%. A ovi, gospodin Hrelja, mi njega razumijemo, on je koalicijski partner gospodina Plenkovića, pa Bože dragi, kako će, dobio je sve privilegije, kako će on sad pričati protiv svog koalicijskog partnera. Ovo je iz nacionalnog vijeća. Slušali ste, ili 13. mirovina ili štrajk. Nema ni 13. mirovine, ni štrajka. Znači, ti koji su sada u nacionalnom vijeću, koji su samo inicijativno su zauzeli te pozicije, jer nema tamo različitih zainteresiranih umirovljeničkih opcija, pa da bi se moglo dogovarati i predlagati vladi. Oni su jednostavno, što je kolega rekao, smokvin list i pokriće za ovo što gospodin Plenković radi. Oni ko papagaji za njim ponavljaju posle toga da kako je se veliki uspjesi, a istina je sljedeća. 2016. kad su krenuli, negdje oko 40% je bila prosjek mirovine. 40%. Danas je već 36. 37 ide. Da kažemo, od 2016. godine do danas su silna povećanja, kako se kaže, ja kažem nisu povećanja, već korekcije i kaskanje za inflacijom. Mi imamo situaciju, ovo što ste sad rekli, nikad većih povećanja, kako kaže Plenković, a nikad manjih
i nikad više siromašnijih umirovljenika. Recite mi zašto ovi navedeni u Nacionalnom vijeću ne podržavaju platformu Umirovljenici zajedno, zašto se ne udružite? Pa gledajte, ja ću vam reći ovako, u početku smo mi imali dobru namjeru svi i sjeli smo i dogovorili smo se i krenuli smo. Uključujući Silvana Hrelju, jedino Matica umirovljenika Hrvatske nije htjela. I načelno smo se dogovorili programska načela. Znači, mi smo iz umirovljenici zajedno, 8 umirovljeničkih stranaka ima, ja ću vam poslije reći koje su, mi smo prihvatili prijedlog udruga da njihovi iskustvima, kazali smo pa dugogodišnjim aktivnostima, poznavajući problematiku, da prihvatimo te programe njihove. Onda smo napravili prioritete, a prioriteti su ovo što je gospodin Milovoj govorio, da se mirovina digne na principu koje smo rekli 75-80% prosječne plaće, da najpovoljnije 10 godina, da aktualna vrijednost mirovine koja je sada negdje 12 eura ide na 18,5 eura, da se prioritete da se ukine i dokine penalizacija, doživotna, što nema smisla i nema svrhe, i to smo rekli da je to prioritet svega u pregovorima prema vladi. Međutim, možda su u jednom trenutku oni mislili da ćemo biti isto koji i oni, pa će se brzo prilagoditi, ćemo se, pa će to oni nekako poravnati. Međutim, mi smo ostali principijelni. To je jedini uvjet da možemo razgovarati sa vladom. Zašto to? Zato što radimo u interesu umirovljenika, ne u interesu sebe, u interesu političkih stranaka, već u interesu umirovljenika da bi mogli imati veću mirovinu, da bi mogli svoj socijalni status, svoj ekonomski status daleko lakše podnositi u ovom svemu. Međutim, očito kolege su zaboravile, očito da su prevladale osobne privilegije, nećemo sad licitirati kakve, da li upravno vijeće ili bilo što drugo, to je sve tako, i oni su sve to podredili, i sad kad vas jedan put neko kupi, to je gruba riječ, ali kad vas neko kupi, ne možete vi više pregovarati, možete samo povući se, ali zašto bi se povukli kad je lijepo? Da. I to je jako grubo, ali budite sigurni, umirovljenici, koliko god Plenković priča da nam daje, oni kažu, ne daješ nam ništa, gospodine predsjedniče vlade, već trebaš osigurati zakonsku osnovu da dobijemo ono što smo zaradili za vrijeme radnog vijeka i da osiguraš pravnu državu koja će to poštivati. Gospodina Špika, evo, mislite li da oni na vlasti, političari, između njih i gospodin Plenković, da oni znaju koliko je teško preživjeti sa 400-500 eura mjesečno, da oni znaju koliko koštaju troškovi režija, koliko košta jedan obrok, koliko košta litra mlijeka? Mislite da oni imaju uopće doticaj sa stvarnošću? Da... Pa obzirom na način kako se ponašaju, odgovor je jednostavan. Ne, apsolutno nemaju, apsolutno nikakvog dodira sa stvarnošću. Ali mislim da to baš nije istina. Dakle, rekao sam već na ovo vaše prošlo pitanje što se tu događa sa umirovljenicima. Svaki puta kad dođe izborna godina, svi se uhvate umirovljenika, svi obećavaju svašta, posebno vladajući. Naravno, jer oni mogu napraviti što god hoće i onda krene ta kupovina sa nekim paketićima za 100 eura, nešto slično. Gledajte, sama činjenica da je zadnji, ovaj 7. paket koji je bio tamo pre kraja ove godine, podijeljen za preko 800.000 umirovljenika, dakle najveći broj umirovljenika je obuhvatio, je jasan odgovor na pitanje da je umirovljenicima bolje ili lošije u odnosu na prethodni period. Da im je bolje, onda bi svakako paketi išli na manji broj umirovljenika, bi bilo manje potrebitih. Dakle, sama vlada sama sebe demantira da je njima bolje i da je to rasti, jer sad ih ima najviše. Ovo bi bio sad rekordan broj i rekordan iznos mirovine, negdje oko 840 eura, do 840 eura su obuhvaćeni. To znači da sama vlada kaže da ovo što oni do sada rade, ovi paketi pomoću nisu rješenje, a još manje su rješenja ovo što predlaže HSU ili sindikat ili matica umirovljenika, tipa oni
onih kartica za popuste u dućanima, besplatni prijevoz sa vlakom i neke slične stvari, ali recite meni, može li iko zdrave pameti dati odgovor na pitanje, a što će vama kartica za popust u dućanu kad vi uđete u dućan, a u novčaniku nemate prebiveni cent, nemate ništa? Ili da putujete do Splita vlakom, a u Splitu ne možete kao kupiti. I sad vi idete do Splita vlakom, i što kad ste došli u Split? Ili ona je Splita i šta kad ste došli tamo? Što ćete? Nemate za kavu, nemate ništa. Pa što ćete vi tamo? A napose što taj vid prijevoza vlakom odgovara možda 5% populacije kojima je nekako to blisko taj vid prijevoza. Drugima nije. Da bi došli do te željezničke postaje, njima treba platiti taksi, autobus, nešto drugo. Dakle, nisu to rješenja, to su samo PR potezi kojima se ništa ne rješava. Ono što treba podvući, dakle, treba jasno kazati da vlada od 2016. godine mirovine nije povećala ni za jedan jedini cent. To je radilo se samo o usklađenju. Ali to nije politička odluka da se poveća mirovina, nego je to zakonska obveza vlade koja treba usklađivati mirovine. Nažalost, ni sindikat, ni matica, ni HSU nisu sjeli na to, nisu uprli na to da se idemo napraviti to povećanje mirovina. Dakle, to je trebalo biti ekstra. Ovo usklađenje nije povećanje, Bože dragi. To je nešto što zakonu pripada. I sad su svi nekako kao zahvalni zato što je ovaj vlada nešto dala. To isto kao da vi dođete pred bankomat, dignete vaše novce i sad vi kažete hvala bankomatu, hvala vam, što komu se zahvalite? Pa to je vaše. Dakle, mi trebamo ići na povećanje tih mirovina. HSU, vidjeli smo neki dan, izlazi sa prijedlogom da se mirovine povećaju za 3 do 5% svake godine. Zamislite vi čudesa. To je točno, odnosno ili manje od same inflacije koja je. Dakle, oni sami u svom prijedlogu nisu svjesni da predlažu u biti smanjenje mirovina. Oni predlažu u biti smanjenje mirovina. Dakle, ni nema ništa kroz 3-4 godine. Naš prijedlog, koji smo ovdje već nekoliko puta ponovili, je ono što ćemo implementirati odmah u prvoj godini, nakon prve radne sjednice Hrvatskog sabora, a ne kroz 4 godine. I onda kad imamo taj clean start, kad te mirovine dovedemo do 60% prosječne plaće, onda možemo pričati o svim ovim ekstra dodacima. Pa se ne bi danas dogodilo da nakon ovih poskupljenja u domovima za starije, gdje neki su i 50% poskupili, će neki morati izaći van. Nema niko platiti. A da je ovo, da su oni podigli mirovinu, svako bi od njih imao 200 eura mjesečno veću mirovinu, ne bi to bio toliki problem većine njih da i podmiri ovo poskupljenje domova. U ovoj situaciji sve veći i veći broj umirovljenika se tjera u očaj. A da ne kažem ovo koliko je iritantno ova kreativnost upravnih vijeća domova za starije, gdje će naplatiti, zamislite, sanitarni čvor u sobi, kupatilo u sobi. Zamislite, balkon. Palo. Ali u 21. stoljeću je to nadstandard, jesu oni normalni. To znači, dobro smo, mi smo našem priopćenju prije par dana smo rekli, sad jedino preostaje da kažu, radit ćemo kaveze, pa ćemo i odrediti da imaju ko pilići, da imaju nekoliko kvadrata, pa će onda biti svi zadovoljni. To je katastrofa, to je pomanjkanje empatije i brige za starije. To tako neće proći ako se bude nas pitalo, a vjerujem da hoće. E, gospodine Grujić, koliko se domova uopće izgradilo u ovom mandatu vlade? Ja ne znam da li je dva. Ništa. Ništa? Ništa. Ne znam. Koliko ih nedostaje? Pa ako vam kažemo da podatak u gradu Zagrebu čekaju 10 godina za dom, ja mislim da negdje oko 30 ili 40 tisuća. Pet puta više nego što ih ima. Smještajnih jedinica treba. Da. A da vam ne bi ostao dužan, da ne bi ispalo da sad mi drvlje i kamenje samo na udruge, na Hrvatsku stranku umirovljenika, mi samo zamjeramo principijelnost. Odustajanje od principijelnosti temeljne kad smo se sjeli i dogovorili. Znači, Matica umirovljenika i Sindikat umirovljenika su odustali od tih programskih načela koje su oni predlagali. I na njih se ne možemo ne ljutiti, oni su humanitarna organizacija, rade svoj dio humanitarni, a što se tiče gospodina Gabričevića i Hrvatske stranke umirovljenika, uz dužno poštovanje stranke i članova stranke, pozvali smo ih na zajedničku suradnju, imaju i sada otvoren taj poziv da se zajedno sjednemo u interesu umirovljenika, sada isto ga ponavljamo. Ali i tamo je jedan problem, kao i kod HDZ-a i gospodina Plenkovića 60% i prosječne plaće. Tamo je kad se gospodin Hrelja povukao sa
pozicije predsjednika stranke, gospodin Grbičević imao program kad me izaberete od onih kandidata, ja krećem i moje prve je okupljanje svih umirovljeničkih stranaka. Kada je izabran, prvi zadatak mu je bio da kaže nama da smo mi obskurna stranka. Obskurna stranka, obskurna riječ, znate što znači sve masu ovaj. Međutim, u tom dijelu mi nismo nikoga vrijeđali, oni su nas vrijeđali razno raznim riječima. Međutim, i danas ponavljam, otvoren poziv stoji još uvijek. Ali smo mi u međuvremenu napravili savez 8 umirovljeničkih stranaka, na koje su formalno poveli Stranka umirovljenika, Blok umirovljenici zajedno, gospodine Milivoje Špike, Demokratska stranka umirovljenika, Akcija hrvatskih umirovljenika iz Splita, Zagrebački umirovljenici, penzioneri iz Siska i Slavonska, Baranjska, kako se zove, umirovljenička opcija i Hrvatska radnička stranka. Znači 8 političkih opcija se ujedinilo. Tri stranke su ostale još uvijek samostalne, ostale su se ujedinili i isto vremeno smo registrirali umirovljenici zajedno političku platformu i onog trenutka kada se raspišu izbori, vjerojatno ćemo to objaviti, to će biti koalicija, umirovljenici zajedno, Stranka umirovljenika, Blok umirovljenici zajedno i Demokratska stranka umirovljenika će izaći zajedničke na izbore. Naravno, u onih 5 stranaka koje su još unutra, one su ušle u Stranku umirovljenika, formalno su donijeli odluku da prestaju sa radom i da se uključuju sa svojim rukovodstvom i članstvom u tom. Znači, mi i dalje želimo da surađujemo, ali želimo da poštuju, da se poštuje ono što smo dogovorili, a to su prioriteti. Ne može se nigdje dalje početi razgovarati, ni o Božićici, niti o Uskrsnici, niti bilo kojim restoranima i bilo što drugo, dok se ne digne mirovina, dok se ne izvrši obračun za sve umirovljenike, ali za sve umirovljenike i da se isprave nepravde ovih 30 i nekoliko godina demokracije koju umirovljenici nisu osjetili, stalnog mijenjanja vlade, pa koja god vlada došla, ona je ostavila nerešena pitanja, kao što je gospodin Špika rekao, od penalizacije pa do mirovina, da za isto radno mjesto, za istu školsku spremu u istom poduzeću, kad ode u mirovinu imaju po 30 do 50% razlike u mirovini. Znači, mi želimo samo od njih da se vratimo onome dogovoru. Da zajednički nastupimo protiv vlade, gruba riječ, ali zajednički nastupimo prema vladi, da zajednički se izborimo za ovo što smo sad rekli, ovaj program naš koji je, i to je u interesu umirovljenika. Sve ostalo je osobni interesi ili interesi stranke. Stranka nije bitna, bitna je interes umirovljenika, a ono je veliko siromaštvo, nikad manje mirovine, unatoč tome gospodinu Plenkoviću što govori da nikad više nije podignuta mirovina nek za njegove vlade. Točno je tako kad se igramo statističkim brojkama, ali kad okrenete pilu naopako, onda vidite u stvari ono što mi govorimo. Ne možeš platiti dom za umirovljenike, ne možeš otići kod liječnika, uzeti kvalitetan lijek, trebaš razmišljati da li ćeš imati do kraja, do 15. bude, a od 15. da li ćeš imati za hranu, i to je u stvari stvarnost umirovljenika. Veliko i ogromno siromaštvo kojega su svjesni. I Matica umirovljenika, i Sindikat umirovljenika Hrvatske i njeni čelnici, i Hrvatska stranka umirovljenika, ali imaju druge interese i druge sinekure i zato su na drugoj strani u odnosu na nas. Evo, gospodine Špik, gospodine Grujić, za kraj samo kratko jedno pitanje. Zašto ste se uopće počeli ovako baviti ovime u svojim poznim godinama? Evo, ja ću vam reći ovako. To je dio mene. Naprosto ja sam to. Ja sam bio, 71. godine sam se oženio, došao sam u Zagreb, 50 i nekoliko godina sada u braku sam i zaposlio sam se u poduzeću, jedan Jugorapi se zvala, 700-800 radnika. Od radnika sam došao do generalnog direktora u toj tvornici. Usput završio sam 2 fakulteta i 10 godina sam bio generalni direktor. Ta tvornica je, nisam nostalgičar, ali da kažem, ta tvornica je 84. godine, 24.12. prekinula sa radom do 7. siječnja.
Ta tvornica je imala, čistačica je imala 2000 maraka plaću. Ta tvornica je riješila svakom radniku stambeno pitanje. Bili smo na tržištu, ekonomski, nismo bili državna tvornica. Ta tvornica je imala liječnički tim u krugu tvornice, prehranu, dječji vrtić na ulazu, na port, prijevoz, more, svaki radnik je išao na 14 dana u Rapcu. Dalje da stanem, jer to je danas za ove uvjete naučna fantastika. To sam ja. I ja, ja imam dobru mirovinu. Ja imam dobru mirovinu. Meni nije mirovina mala. Meni dobro pitanje ne treba ovo. Ali ne mogu gledati nepravdu. Nepravdu ne mogu gledati i zato sam se angažirao i zato ću dati sve od sebe. A oni koji me gledaju sada znaju me kao direktora. Rekli su, kad mali kaže to, to je riječ održana. Tako su me zvali od Milja. Znači, naprosto, to sam ja. To sam ja. I dajem sebe, dokle god budem mogao, jer se sjećam kad sam došao, gdje sam odrastao u Srijemu, u prašini, kad siromaštvo i kad sam došao do 70 i nekoliko godina sada, kad vidiš što sam stvorio, što se može stvoriti, kada je klima društvena takva da ti otvara prostor, da ti sa svojim znanjem, sa svojom željom ideš naprijed, to možeš naprijed. A sada mi vidimo da se upravo na umirovljenicima zatvara prostor. Nama kao stranci, kao političkoj opciji, zatvara se prostor medijski. Zašto? Dobro su postavili svoje koalicijske partnere HSU-a, ravnateljicu HINA-e. Ajmo dalje stati, da ne pričamo, jer bi otvorili puno priče, imamo prostora, a ovo ne govorim bez veze. Ravnateljica HINA-e je glasnogovornica HSU-a. I kad vidiš to sve skupa, ja jednostavno ne mogu, grižu savjesti imam da sjednem kraj televizora i kažem baš me briga, ja imam dobro, jer se sjećam da nisam imao ništa. Gospodine Špika, vi, zašto ste vi u ovome? Gledajte, što je motiv? Ne možemo se pomiriti sa time da su u Hrvatskoj mirovine među najmanjima unutar članica Europske unije, dakle među pet najloših. Ne možemo se pomiriti sa time, recimo da je u Hrvatskoj, da se malo vratimo na ove domove, na 100.000 stanovnika Hrvatska ima negdje oko 200 smještanih jedinica, recimo u odnosu na Švedsku koja ima 1300 ili Njemačku 1100 smještanih jedinica, u Hrvatskoj imate negdje 150 ovih domova privatnih, imate 45-6 županijskih i 3-4 ova državna. Sve skupa je smještani kapacitet negdje 20.000, a 80.000 ljudi tamo čeka. Dakle, sve su to razlozi zbog čega se treba uključiti, zbog čega možemo pomoći, hoćemo pomoći, znamo kako možemo pomoći i nudimo rješenja. Dakle, sve ove kritike koje smo mi ovdje sada iznijeli nisu bili u funkciji denunciranja bilo koga, jer sutra nakon izbora mi moramo surađivati sa vladom koja bude, dakle, da ne bude tu dileme, bez obzira koja vlada bude sutra, čija bude lijeva ili desna, mi sa bilo kojom vladom moramo surađivati kako bismo mogli implementirati ove naše zahtjeve i u tom kontekstu mi uz kritiku uvijek dajemo i ova prava rješenja tamo koja jesu i mi se nadamo da ćemo imati dovoljnu podršku umirovljenika i rekao sam, njih više od pola milijuna ima itekako dobar razlog da nas podrži jer se radi o njihovom egzistencijalnom problemu. Danas, nažalost, umirovljenici su prisiljeni raditi sve veći njih broj. Ako se sjećate, 2018. godine je bilo svega 5000 umirovljenika koji su nakon umirovljenja radili. Sljedeće godine to već bilo i 19. bilo je 10, a onda je ta nastupila ta korona da bi recimo prošle 2022. da bi ih bilo 20.000, prošle 2023. je već to bilo 29-30 tisuća, vjerujte mi, ove godine će to već biti 40-50 tisuća. Ne idu umirovljenici u ponovno zapošljavanje zato jer im se čefnulo, zato što im je kući dosadno, nego zato što su egzistencijalno ugroženi. I uvijek se vraćamo na onaj temeljni prvi problem, povećanje mirovina, jer naš prijedlog je praktično prijedlog Hrvatske demokratske zajednice iz 2016. godine, koji ne računa ova usklađenja, već normalni rad. Dakle, mi hoćemo da se uz ova usklađenja ide i sa rastom mirovine koja će biti do 60% prosječne plaće, to je HDZ-ovo obećanje. Mi imamo rješenje i u tome ćemo ustrajati. Rekao sam, prva radna sjednica Hrvatskog sabora, to će biti na dnevnom redu. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala vama.
Evo, poštovani gledatelji, došli smo do kraja. Ostanite uz program OTV-a i gledajte nas i sutra.